Pobuna liječnika, nezadovoljni koeficijentima i plaćama, liječničke udruge i sindikati najavili su da će od sada raditi samo prema propisanim normama, što će dovesti do još dužih lista čekanja. Liječnici traže da koeficijenti u primarnoj zdravstvenoj zaštiti budu isti kao u bolničkom sustavu, a za specijalizante rast plaća za barem 10%, što kaže resorni ministar Marina Brcković. Svaki mjesec Kristijan odradi od 40 do 50 prekovremenih sati, jer da ne ostane duže, pacijente ne bi imao tko primiti. Sa ovim prekovremenim satima, samo da stanemo, da ne želimo raditi više od nedozvoljenog broja, sustav će se raspasti. Samo u pandemiji liječnici su odradili 15 milijuna prekovremenih sati, no ne samo da se njihov rad ne priznaje, već i nije adekvatno plaćen. Traže usklađivanje koeficijenata. Liječnik specijalizant hitne medicine ima manju plaću od liječnika koji nema nikakvu specijalizaciju, nije specijalizant, nego je liječnik pod nadzorom. Te stvari koje uočimo, na nama je da ih dalje prenesemo onima koji moraju to ispraviti. A to je vlada koja upozoravaju krovne liječničke udruge još od 2019. nije donijela zakon o radnopravnom statusu i plaćama liječnika. Možemo li govoriti o provedbi reforme zdravstva u kojoj se temeljni nositelji zdravstvene zaštite, a samim tim ključni dionici u provedbi takve reforme, umjesto da budu uvaženi kao sugovornici i partneri, doživljavaju ovakvo ignoriranje i zaobilaženje? Ministar Beroš im tvrde ne odgovara na pozive i dopise. Reakcije od njega nema ni danas, a jučer se u priopćenju pohvalio da su zdravstvenim djelatnicima za vrijeme HDZ-ove vlade plaće porasle za više od 40%. Stoga me malo iznenađuju reakcije liječničkih udruga i sindikata, posebno izostankom empatije i razumijevanja za položaj ostalih kolegica i kolega s kojima svakodnevno dijele skrb za pacijente. Možda ministar Beroš je zaboravio kako je biti liječnik, pa je sad političar. Treba znati da kad se vrati iz politike u struku, da smo ta prava koja će on imati, imat će radi nas koji se borimo za ta prava. Pa već od sutra počinju raditi samo prema normama. To će povećati već i onako preduge liste čekanja. Trenutačno se prosječno čeka na pregled 164 dana, a na neke i godinama. A hoće li se i koliko će se liste čekanja za neke nehitna stanja produžiti? A to bi trebao biti problem koji već dugo vremena treba žuljati ministra. Pa vas molim da to njega pitate. Što će biti ako liječnici samo počnu raditi na način kako je to propisano? Liječnici kojih i onako nedostaje. Jer otkad smo ušli u Europsku uniju, otišlo ih je 1032, a 838 već je jednom nogom pred izlaskom. Zdravstveni sustav pred raspadom, a od ministra ni traga ni glasa.